Evo ih ovdje pored nas, dakle, kroz nekoliko trenutaka vjerujem da ćete se svi približiti, da ćete moći vidjeti i u njihovoj priredbi. Ideja o osnivanju povijesne postrojbe Kliški uskoci javila se i želja da se revitalizira povijesna i kulturna baština Klisa, te time stvore preduvjeti za turistički i izgled Klisa. Jedan od povoda bila je želja da se u ovaj proces uključi dragovoljci Domovinskog rata i na taj način socijaliziraju se nakon ratnih trauma. Kao odobni rat potražili u najslavnijem isječku ispred bogate i turbulentne povijesti Klisa, razdoblju 30-godišnjeg otpora osmanlijskim osvajačima. Mnogi da znaju da su tada jedina prepreka Osmanlijama njihovom daljnjem prodoru u Europu bili legendarni hrvatski vojskovođa Petar knez Kliški i njegovih hrabrih uskoka. Evo vidimo ih ovdje. Iako je ideja za obnovu uspomena slavne Kliške uskoke bilo i prije, izgleda da su upravo oni koji su u posljednjem Domovinskom ratu bili spremni poći s puškom u obranu domovine bili ti koji su mogli obnoviti ne samo odore, već i duh ovih povijesnih boraca. U ostvarenju ovih ideja priključuju im se određeni broj zaljubljenika u Klis i Klisku baštinu. Odore povijesne postrojbe Kliški uskoci nose dragovoljci Domovinskog rata, pripadnici legendarne 4. gardijske brigade Hrvatske vojske. Dakle, još jedan veliki pljesak za Kliške uskoke iz Klisa. Istovremeno sa bojem protiv Turčina u priobalju brane se od ne manje surovog neprijatelja Venecije. Kao i ovom prilikom prisiljeni su pokazati vještinu svojeg oružja. Kao što vidite, nije bilo nijednih okupa, govorili se samo drugim mačevima u tradicionalnim odorama kako su se nosile u to vrijeme u Klisu i okolini, to jest na području Dalmacije. Ovoga hrabri Kliški uskok uspije razorati svog mrskog mletačkog neprijatelja. Ali kukavički neprijatelj ne spava. I što sad? Pikica i ode Mlečanin preko Jadranskog mora. Kratko, jasno i jezgrovito. Ja vjerujem da je vaš komentar i moj no comment. Bravo! Kliški uskoci iz Klisa, još jedan veliki naklon.